Čeka se mišljenje konzervatora. Radovi na projektu kanalizacije u povijesnoj jezgri kreću kroz mjesec dana. Nakon provedene revizije, grad Dubrovnik utvrđuje listu reda prvenstva za davanje gradskih stanova u najam. Obilježeno 90 godina rada gimnazije Dubrovnik. Prigodnoj svečanosti prisustvovali brojni uglednici grada i županije. Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav. Vi pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Projekt sanacije kanalizacije u povijesnoj jezgri grada jedan je od važnijih komunalnih projekata. Radovi bi, kako doznajemo, trebali krenuti kroz mjesec dana. Fotografije poput ovih otkrile su stanje u kanalizacijskom sustavu povijesne jezgre. Konsenzus za rješavanje ovog problema postoji, no do kuda se stiglo? Mi očekujemo, evo sada piše se suglasnost konzervatorskog odjela, dakle to je važan je pristup rješavanju problema. Više sastanaka je održano u posljednjih mjesec i pol dana po pitanju saniranja kanalizacijske mreže u povijesnoj jezgri. Sa konzervatorima dogovorili smo model, način, ispravljali projekte, prepravljali kako bi zadovoljili i konzervatorsku struku i naravno struku koja je vezana za odvodnju otpadnih voda. Kakvi su daljnji koraci u ovom iznimno važnom projektu? Sad očekujemo konačno pozitivno mišljenje od konzervatorskog odjela u Dubrovniku i nakon toga krećemo raditi. Na takav način treba pristupati rješavanju i budućih nekakvih projekata. Niz prethodno spomenutih održanih sastanaka potvrdili su i u vodovodu. Vodovod je, znači, sa gradskom upravom, konkretno sa zamjenica je bila prisutna na par sastanaka, sa konzervatorima, predao svu potrebnu dokumentaciju. Konzervatorima je objašnjen postupak na koji vodovod Dubrovnik misli obavljati na navedene radove u kanalizaciji staroga grada. Mi još uvijek čekamo smjernice. U zadnjem kontaktu od prije par dana obećano nam je da će to biti kroz narednih 5-6-7 dana. Naravno, potrebno je provesti i postupak javne nabave, no početak radova nije daleko. Radovi će trajati onoliko koliko bude potrebno i koliko grad dozvoli. Znate i sami da grad živi od turizma i turistička sezona svake godine počinje sve ranije. Ono što smo mi planirali u najboljem mogućem scenariju, ajmo to reći tako, da bi radovi trebali krenuti tamo negdje u siječnju. Ha, koliko grad dozvoli, toliko ćemo raditi. Da se vratimo na fotografije s početka priloga. Dubrovnik zasigurno zaslužuje bolje od ovog. Nakon provedene revizije iz grada Dubrovnika obavijestili su kako će utvrditi listu reda prvenstva za davanje gradskih stanova u najam. Revizijom je obuhvaćeno 107 stanova, od toga 56 u izvornom vlasništvu grada Dubrovnika, te 51 stan u postupku povrata ranijim vlasnicima. Iz grada Dubrovnika navode kako će se nakon utvrđivanja tko može dobiti gradski stan u najam, konačna lista reda prvenstva objaviti na oglasnoj ploči i web stranici grada te Centra za socijalnu skrb. Vrijedit će 3 godine. Jedina osoba koja je predala kandidaturu za predsjednika Dubrovačkog SDP-a, doznajemo, mlad je Jadran Barač, javnosti poznatiji kao jedan od kandidata za zamjenika gradonačelnice na prošlim lokalnim izborima. Dosadašnji predsjednik SDP-a Mladen Gojun nije predao kandidaturu. Kandidati za potpredsjednika su Davor Mrša i Roni Mladinić. Podsjetimo, SDP bira svoje vodstvo u subotu 2. prosinca. Pa evo, u prvoj fazi mi trebamo raditi na konsolidaciji stranke. Spriječiti bilo kakve, evo, do sada bio problem isto u ovim unutar stranačkim izborima, proces izbora samo predsjednika i ostalih članova. Mislim da to ovoga puta neće biti takav problem. I okupljamo trenutno ljude koji će biti voljni sami raditi, doprinijeti. I to je sada, kako se kaže, glavni cilj. Postupak sanacije općih bolnica dovršen 2016. nije zadovoljio očekivane rezultate, te je povećao dug bolnica za koji odgovaraju isključivo županije. Više informacija donosimo u kratkom bloku vijesti. Prijedlog novog zakona o zdravstvenoj zaštiti donosi promjene zdravstvenog sustava i odredbe koje neće dovesti do cjelovite reforme zdravstva, zbog čega se Hrvatska zajednica županija očitovala po pitanju uvođenja modela ordinacija umjesto koncesija, troškova specijalizacija, primarne zdravstvene zaštite, javnog zdravstva te općih i specijalnih bolnica. Postupak sanacije općih bolnica dovršen 2016. nije zadovoljio očekivanje.
očekivane rezultate i povećao je dug bolnice, za koji odgovaraju županije, unatoč tome što ne sudjeluju u raspodjeli sredstava. Ovog petka od 17 do 20 sati ispred Palače Sponza prigodnim programom obilježit će se Međunarodni dan svjesnosti o prijevremenom rođenju, to jest djeci Palčićima. Udruga Klub roditelja nedonošćadi Palčići Dubrovnik tom prilikom vas poziva da svojim prisustvom date potporu naporima u podizanju svijesti o tom problemu s kojim se bori sve više obitelji u Hrvatskoj i svijetu. Dubrovački Crveni križ vas poziva na akciju darivanja krvi koja će se održati sutra u Općoj bolnici Dubrovnik na odjelu transfuziologije. Akcija traje od 9 do 12 sati. Jedini izvor krvi i krvnih pripravaka je čovjek. Stoga dođite u što većem broju jer 15 minuta vašeg života nekome znači cijeli život. Noć kazališta se bliže, tim povodom u kazalištu Marina Držića na repertuaru će se 25. i 26. studenog odigrati komad Matias del Federica u režiji Neni del Mestre. Riječ o uspješnici na terapiji koja je otvorila sezonu u teatru. Ulaznice za ove dvije izvedbe će biti u pola cijene povodom noći kazališta. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju 1 na 1 koju uređuje i vodi Danijela Demarin Hasanović. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Prezentiran je službeni početak stožerne vatrogasne vježbe na temu velikih šumskih požara Svarog 2017. Slijedi prilog. Vatrogasna djelatnost jedna je od onih aktivnosti koje zahtijevaju kontinuiranu preventivu i stupanj spremnosti. Upravo u toj sferi rade se poboljšanja kroz projekt Svarog. Svarog je projekt Europske unije koji je sufinanciran od strane mehanizma Unije za civilnu zaštitu i u njemu uz Državnu upravu za zaštitu i spašavanje koja je koordinator sudjeluju još i kolege iz Makedonije, Regional Fire Monitoring Center, zatim iz Francuske vatrogasna škola u Valabru, te iz Crne Gore, Ministarstvo unutarnje poslova, njihov direktora za izvanredne situacije. Mi smo tu u Dubrovniku da izvježbamo zapravo krunu samog projekta, to je stožerna vježba koja će se održati nakon što su se već održale tri radionice, te kampanja za podizanje svijesti o važnosti zaštita šuma od požara i tu će se zapravo izvježbati sve ono što smo radili kroz projekt. Naravno, nužno je naglasiti i aspekt međunarodne suradnje. Kada neka država koja je članica mehanizma nije u stanju da sama se bori sa nekom katastrofom, ona može preko tog mehanizma zatražiti međunarodnu pomoć. Tako nama u ovom konkretnom slučaju dolaze u pomoć simulirano, naravno, timovi iz Crne Gore, Austrije, Francuske i Makedonije. Vatrogasci krajnjeg juga i na ovom skupu zaslužili su riječi hvale. Tako je. To mi jako mi zahvaljujemo na tome i bili su zbiljno efikasni, pogotovo na splitskom području. Mogu reći da sam osobno i ja učio od tih vatrogasaca prije 20 godina načine gašenja šumskih požara. To mi je jako drago sjetiti tih vremena. Znanja stečena u ovom projektu primjenjiva su u vatrogasnoj djelatnosti, a posebice su važna za jednu od postrojbi. Ali ono što mi učimo danas i ovdje, to ćemo sve moći primijeniti i u našem stvarnom životu sa našim vatrogascima koji dolaze iz drugih županija. To nije velika razlika. Jedino je razlika u jeziku, a to nam jezik nam je isti, pa će nam biti puno lakše nego sa strancima. Ali u svakom slučaju te procedure vrijede za sve. A kada se odlazi negdje u misiju, negdje vani, a spremamo raditi modul za gašenje šumskih požara u kojem će sigurno sudjelovati naša državna intervencijska postrojba iz Dubrovnika, onda moraju se i oni na neki način pripremiti i naučiti te procedure. Unatoč očitoj spremnosti i iskustvu, vatrogascima želimo što manje posla. U osnovnoj školi Cavtat danas je održana vježba evakuacije i spašavanja učenika i djelatnika zbog požara. Koliko je bila uspješna, doznajte u prilogu. Učenici i djelatnici morali su žurnim korakom napustiti školu uslijed eksplozije na kotlovnici koja je dovela do požara. Dio je to scenarija po kojemu je iskrojena današnja vježba s ciljem što bolje organizacije u nenadanim situacijama. Smisao današnje vježbe je kako i educiranje djece u slučaju ovakve neke nesreće, tako i osposobljavanje operativnih snaga jedinice lokalne područne samouprave, a također i ostalih žurnih službi, znači njihova komunikacija i spremnost na reagiranje u ovakvim nesrećama. Osim evakuacije, vježbalo se i izvlačenje zarobljenih učenika iz zgrade, te potraga za nestalima u kojoj je sudjelovao i potražni pas.
Vježba je po svim postavljenim uvjetima nalikovala stvarnoj životnoj situaciji, a upravo su s tim ciljem uključeni i najmlađi. Sudjelovala su dva četvrta razreda, 45 ukupno učenika sa dvije učiteljice i još osobljem koje smo tražili. A po mom mišljenju vježba je bila uspješna, ali naravno slijedi analiza vježbe u kojoj ćemo vidjeti gdje smo bili dobri, a što trebamo popraviti, u čemu smo bili malo manje dobri. Nakon što ga je potražni pas locirao, učenika Darija na nosilima su iz škole iznijeli spasitelji. Dan sam bio u kantunu, nosili su me i pas me je tražio. Je li te bilo strah? Ne baš puno. Ostali učenici imali su nešto lakše zadatka i iz ovakve su vježbe dosta naučili. Jako mi se sviđala, ja prepala sam se kad sam čula zvuk sirena. I učiteljica me smiravala, ali sam se jako bojala. I onda mi je prošlo kroz glavu kako bi ovo bilo u stvarnom životu. Dobro, samo je malo bilo dosadno jer smo mi trebali stajati sa strane. Je li te bilo strah kad se čuo sirene? Ne. Po dojavi o eksploziji na teren su došle sve hitne službe, uključujući i hitnu pomoć. Pa mi smo došli tu na poziv. Znači, javljeno nam je da je nesreća i da ima troje unesrećenih, to jest jedan teže ozlijeđen, a dvoje nestalih. I zapravo mi smo čekali vatrogasce da ih prvo izvuku, onda smo mi obavili pregled. Bilo je dosta teško uz djecu, ali evo drago nam je da smo skupa s drugim službama i njima to malo prikazali i objasnili zadatke koje treba raditi u ovakvim situacijama. Najvažniju su ulogu danas imali vatrogasci koji su cjelokupnu vježbu ocijenili uspješnom. Mislim da smo u žurnim službama pokazali dobru koordiniranost jer ovo je ujedno i nama baš uvježbavanje rada na terenu sa više službi. Znači bitno je da koordinirano nastupamo, da smo usklađeni. Ono što nas muči jedna problematika koju ćemo sad na analizi pokazati je što nemamo sustav veza uređen, znači komunikacijski sustav vezan uređen među svim službama. Magu Disića kako se nada da će država prepoznati taj minus i brzo ukloniti takav problem, jer je, kaže, uvježbavanje iznimno bitno. Nismo slučajno izabrali osnovnu školu Cavtat, istina ovdje postoje veliki problemi, ali evo nadamo se da će ih oni uspješno riješiti u narednom razdoblju. Mi svakako, bez obzira bila nova škola, stara škola, želimo, moramo biti spremni za bilo kakav događaj, ne samo vatrogasci, i policija, i hitna medicinska pomoć, i nastavit ćemo raditi tako u daljem razdoblju. Vježba koja je imala više različitih segmenata organizirana je i uz pomoć općina Konavle, a jasno je pokazala sve prednosti i nedostatke nadležnih hitnih službi. Gimnazija Dubrovnik obilježila je svojih prvih 90 godina i time potvrdila kako je jedna od nositeljica odgojno-obrazovne djelatnosti ne samo u Dubrovniku, već i šire. U kazalištu Marine Držića tražilo se mjesto više, ovaj put ne zbog predstave, već zbog rođendana Dubrovačke gimnazije. Uzbuđenje zbog vrijednog jubileja bilo je očito i na licu ravnateljice. 90 godina Dubrovačke gimnazije na Pločama, dugih 90 godina, ljepotice kamene. U prigodi koja je izašla i monografija isto imenom i tako ponosni smo. U proteklih 90-ljeća mijenjala su se i vremena i okolnosti, no najveća promjena ostvarena je u jednoj sferi. Tehnologija je tu odigrala najveći dio ovoga promjene i što se tiče učenika i što se tiče držanja nastave i poučavanja, tako da djeca su ostale ista, manje više, to su neisporena djeca do 18. godine. Ali eto, kaže, možda su mi malo draža ona bivša vremena. Prvi čovjek grada nije propustio ovu vrijednu obljetnicu, a istaknuo je jednu zanimljivost vezanu za gimnaziju. Ponovno jedna velika obljetnica nakon 700 godina ljekarne Mare Braće. Bilježimo sada 90 godina naše gimnazije, gimnazije koja je iznjedrila brojne gradske uglednike. Između toga možemo slobodno reći i posljednja dva gradonačelnika. Dakle, uistinu se radi o velikoj i važnoj obljetnici i naše gimnazije želimo puno, puno daljnih dobrih obljetnica i dobrih godina i naravno novih generacija dubrovačkih političara. Među mnogobrojnim uglednicima koji su izašli iz gimnazije je i naša sljedeća sugovornica koja je ponosna na svoje vrijeme u ovoj školi. 5 godina sam provela u razredu kao nastavnica, da ne govorim svoje učeničke dane u gimnaziji, a nakon toga i petogodišnji ravnateljski mandat. To s ponosom uvijek ističem da je to bilo najbolje razdoblje u mom životu, bez obzira što sad radim i što ću raditi, ali ipak obilježeno kreativnošću i vedrinom mladih ljudi, rekla bih. Učavanje ne smatram zanimanjem, nego životnim pozivom koji uvijek mora biti obilježeno altruizmom, ali i time da nastojite učiti zapravo te djece. Za kraj, uz kadrove izdane monografije, ne treba sumnjati da će gimnazija napredovati i u nadolazećim godinama.
Hvala vam poštovani gledatelji na pozornosti. Ostanite uz program Dubrovačke televizije. Ugodan vam nastavak večeri.